Ovdje imam proizvode koji nisu prošli šrinflaciju. Sadržaj pakiranja je točno onakav kakav očekujemo. 1 kg sladoleda, kilogram instant napitka od naranče, čips od paprike od 150 grama, pahuljice od 375 grama. Pogledajmo sad koliko manje proizvoda dobijemo kada kupimo popularne brendove koje je pojela šrinflacija. Ostali smo bez barem jedne porcije sladoleda, isto vrijedi i za čips mnogih poznatih proizvođača koji sada pakiraju 140 umjesto 150 grama. Pakiranje instant napitka od naranče koji pijete od djetinjstva sada je 900 grama umjesto kile. Pahuljice više nisu 375 grama, nego 350. Možda se na prvi pogled ne čini kao da je riječ o velikim količinama proizvoda, no šrinflacija tiho gricka naš kućni budžet. Pogotovo kada je riječ o proizvodima koje kupujemo redovito.